Sveta Agneza Janja. Prema predaji, djevica i mučenica Sveta Agneza umrla je mučeničkom smrću sa 12 godina kako bi sačuvala čistoću i vjeru. Pripovijedalo se da ju je sin rimskog prefekta odveo u javnu kuću kako bi ju prisilio da se odrekne svoje vjere. Dok ju se jedan čovjek krenuo približavati, smatrajući je bludnicom, pao je kao pokošen do njenih nogu, prije nego li ju je uspio dotaknuti. Čistoća djevice Agneze ostala je tako očuvana. Unatoč svim prisilama, Agneza se hrabro oduprijela i žrtvovanju rimskoj božici Vesti. Iako nije bila obvezna predati se vlastima s obzirom na svoje godine, svi su ostali zapanjeni kako je došla posvjedočiti Boga. Čvrsto je vjerovala samo Isusu Kristu i ljubila ga svim srcem. O njoj je pisao sveti Ambrozije u dijelu De Virginibus, a papa Damas posvetio joj je pjesmu koja je uklesana u kamen rimske bazilike. Ime Agneza grčkog je porijekla i znači čista i neokaljana. Sveta Agneza zaštitnica je ženske mladeži, djevojaka, zaručnika i tjelesne čistoće.